novost u našem gradu, Rattan Relax namještaj vlastite proizvodnje tvrtke Antaris. Ručno pleteni umjetni rattan visoke izdržljivosti i otpornosti sa UV zaštitom, otporan i na vremenske uvjete. Originalan dizajn i ručno pletenje, uz kombinacije boja i pletiva po želji kupca. Za opremanje unutarnjih i vanjskih prostora, ugostiteljskih objekata, bazena i terasa. Potražite Euro Rattan Relax u Antarisu.